Evo, kako si rekao, na moje veliko zadovoljstvo, uzimajući u obzir da je tako važno natjecanje tu pred nama, hrvatska odbojkaška reprezentacija sastavljena od silnih igrača koji su ostavili ogroman trag u klubskoj, europskoj i svjetskoj odbojci. I naravno da mi je bilo veliko zadovoljstvo i čast i na poziv predsjednika Barača. Praktički smo se dogovorili u 2 sekunde i evo me, tu sam, kako si rekao, na moje veliko zadovoljstvo. Ono što je važno, ajmo mi sada možda malo zaobilaznije, jer već ono sati se broje do tog turnira, pa iako sigurno naše gledatelje zanima što će Miro kazati kada su dosadašnji nastupi, sigurno si pozorno pratio nastupe ženske odbojkaške reprezentacije, dugi niz godina, ono što smo rekli, Miroslav Ksentijević radio je u hrvatskoj odbojci i u muškoj, kroz Varaždin, pamtim one sjajne utakmice Varaždina i Mladosti, a poslije toga kroz žensku izabranu vrstu. Turska, Njemačka, Nizozemska i Hrvatska grupa je u Ankari, taj predkvalifikacijski ili kvalifikacijski prvi turnir za olimpijske igre u Riju. Prvi ide dalje, drugi i treći idu u baraž, kažemo to tako, negdje u 5. mjesecu u Japanije. Da, i sam se dobro informirao. Jake protivnice, Nizozemka, Njemačka, Turska, ali ne nepobjedive. Gledajte, europske kvalifikacije za olimpijske igre je sigurno najveće natjecanje u Europi u ovoj godini. Nema lakih reprezentacija. Europsko prvenstvo, bez onih, da ih nazovem, outsidera, ekipa koje nemaju šansu. Velika je sreća da je Hrvatska rankingom koji je stekla u prethodnim godinama dospjela među ovih Big 8 ekipa. Dakle, ni malo lako. Ekipe, kad nabrajate tu, svaka od pretendenata na najviše odličije na europskom prvenstvu bi bila. Tu su, dakle, sve ekipe osim Srbije koja se direktno kvalificirala na svjetskom kupu u Japanu. Mi smo u grupi sa domaćinom Turskom. E, prije što kažem domaćinu, jer vidim da je Miro već spomenuo ovih Big 8. Rusija, Poljska, Italija i Belgija, to je skupina ona druga, a naša, ponavljamo, Turska, Njemačka, Nizozemska i Hrvatska. Da, tako je. Pobjednici prvi iz ovih skupina igraju sa drugima, jeli, direktno odlazi pobjednik. Gledajte, Turci sigurno da su negdje nastavili da otvorimo turnir sa njima, uzimajući u obzir da je Hrvatska ispala u eliminacijalnoj fazi na europskom prvenstvu. Sigurno da su vjerovali da možda nećemo otići u najjačem sastavu na ovaj turnir. Međutim, sad malo kad već su se promijenile okolnosti, nisam siguran koliko su oni sretni. Ovdje svaka reprezentacija svaku može pobijediti. U odbojci se toliko smanjila razlika u kvaliteti. Mislim da će ovdje praktički odlučivati jedna lopta, s obzirom da će sastave timova odlučiti zdravstveni bilten, jer je u sred natjecateljske sezone, evo, mi smo se okupili malo je dana za pripreme svima, teške su i naporne sezone, naši igračici igraju u najjačim europskim klubovima, u jakim ligama, isto je tako i drugima. Dakle, mislim da smo svi negdje sada u ravnopravnom položaju i mislim da će biti izuzetno zanimljivo. Možda ovaj trener nizozemske reprezentacije, a doskorašnji trener Njemačke i sadašnjeg europskog prvaka Gvidetti tvrdi da će ovo biti, svaka utakmica će biti u jednu loptu. Ja bih se složio sa... Koji onda to faktor odlučuje u ovakvim situacijama kad znamo da reprezentacije, ovako jake reprezentacije, praktički se okupljaju onako kako završi nekakva klubska obaveza, što znači da izbornicima je ostalo sate da radi s njima. Da, kad reči izbornicima, teško je ovdje pričati nakon trofejnog rukometa i pogotovo waterpola. Odbojka je sigurno sport koji zavrednjuje biti u prilici odigrati najveće natjecanje u životima nas sportaša. I olimpijske igre su sigurno nešto da svakome motiva neće nedostajati. Ono što ja kao izbornik tu mogu reći, da su naša očekivanja da ćemo dati sve od sebe tamo, da napravimo iznenađenje. Dobro, ali koji faktor? Znači, ne samo mi, nego na što će pucati svi izbornici koji ne mogu puno imati vremena za pripremu? Gledajte, iskoristiti one igrače koji su trenutno u top formi. Aha. To je ono, dajte oni koji su najbolji da sada pruže najviše. Mi imamo nekoliko njih na koje se možemo osloniti. Smijem slobodno reći, Maja Poljak neprikosnoveno najbolji igrač na svojoj poziciji u svijetu dugi niz godina. Jerkov igra odbojku svog života u Japanu već 2 sezone,
apsolutno najbolji stranac u japanskoj ligi, što nije ni malo lako igrati svaki tjedan dvije utakmice i dobiti od 50 do 100 lopti. I ona se s tim vrhunski nosi, došla je spremna, zadovoljna, zdrava na svu sreću. Imamo priliku da nam tehničar Ana Grbac igra ligu prvaka, igraju dobro u Rumunjskoj, Ivana Miloš u Turskoj standardno u 5-6 najboljih srednjih blokera. Tako da vjerujem da ću ja kao izbornik, kao i što će svi normalno probati, iskoristiti one svoje najbolje igrače na maksimum.